A veliko je. Veliki obraz. Ja nudim to. Sve dok srce ovo bude kucalo, slavit ću te Bosno i Hercegovino. Gospodin Šefik ide s lijeve strane, ali kad se ugase svjetla u predsjedništvu, ja idem s desne. Pa onda ko prije stigne do te zastave da je sklonim. Jel postavljaš ili sklonim? Ne, sklanjamo. Ali potpuna sloboda postoji samo u prirodi. Rijeka teče tamo, brdo je ovdje, planina je ovdje, trava je izrasla ovdje, ovdje se dešava. Samo je to potpuna sloboda. Išao na Zelengori. Ja, i jedem paradajz krastavice i sir mi kupili od nekog seljaka, ona izmijeha, čovječ. S obzirom da su porasli apetiti, ja sam gladna, vjerujte, ne bi da dolazi hitna ovdje po mne. Ako je moguće, ikako pauzu za ručak. Pa, još nisam odlučio da li će SBB odlučiti da kandidira mene. Ovi principi su potpunosti kompatibilni sa politikom Saveza za bolju budućnost. Po bucu onaj žuti prstup povodaj po Bosnu. Ti baš imaš energije za ti. Nego vidi lika. Čega se lik je dosjetio?